Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam dati nekoliko prirodnih načina kako ćete pokušati liječiti nešto što se naziva gangrena. Gangrena je jedno izuzetno teško kožno stanje gdje je prvenstveno nastane jednostavno odumiranje tkiva, posljedica raznih uzroka. Mi kada govorimo o samoj gangreni, jako nam je interesantno za reći. Ona se u najvećem broju slučajeva povezuje specijalno kod dijabetičara, nastaje u udaljenim ekstremitetima. Specijalno kada vezano u samom stopalu, ja mislim da veliki broj vas je čuo da upravo gangrena puno puta zahvaća prste samoga stopala ili zapravo jedan dio samoga stopala. Međutim, gangrena kao takva može zahvatiti donje ekstremitete, nos, čak crijeva, pluća. Nevjerojatna je bitna situacija jer upravo dolazi do toga odumiranja tkiva ili nekroze samoga tkiva. Jer ono što je sad nama jako bitno za reći, a danas ću vam specijalno govoriti za osobe koje imaju dijabetes ili ima to dijabetičko stopalo koje je izuzetno podložno onim kasnim fazama bolesti i oboljenja, upravo nastanka gangrene koja je kasnije nevjerojatno teška uopće za liječenje. I ono što se zapravo događa, s obzirom da na površini kože se nalaze žive mnoge bakterije, a u drugim smo neprestanom okruženju, ozlijeđena koža je savršeni ulaz za njihovo razmnožavanje i što se ona posljedica svega toga može nastati, dakle ozlijeđeno ili nekrozno tkivo je puno podložnije ovim vrstama infekcija. Mi kada govorimo o samim gangrenama, njih ima tri karakteristične vrste. Na prvom mjestu ću vam reći nešto što se naziva suha gangrena. Kada govorimo o suhoj gangreni, govorimo da se najčešće razvija na nožnim prstima zbog lošeg stanja krvnih žila i arterioskleroze u starijih osoba zbog dijabetesa, dolazi do ozeblina i naravno raznih vrsta infekcija. Druga vrsta gangrene koja se često događa, postoji nešto što se naziva vlažna gangrena i treće što možemo reći, postoji nešto što se naziva plinska gangrena. I mi kada govorimo o plinskoj gangreni, jako se brzo širi i zahvaća dublje dijelove tijela, čak i mišiće. Uzročnici su anaerobne bakterije iz roda Clostridium koje fermentacijom stvaraju plin i neugodne mirise i ovo je po život opasno samo stanje. Nažalost, kada osobe počinju dobivati, dakle rekli smo gangrenu, a to će se u velikom broju osoba naravno dogoditi vezane uz samo stopalo. Karakteristični simptomi će se početi razvijati i upravo iz te perspektive javit će se crvenilo, oteklina, neugodan miris na truleš, topla koža, gnoj, koža koja pucketa pod prstima, slabost, umor i slični simptomi su nama itekako karakteristični za nastanak gangrene. Zato moramo pod svih mogućih perspektiva prevenirati da uopće ne dođe do te situacije. Specijalno rekli smo kada govorimo o samom dijabetesu. Mi kada govorimo o prirodnim oblicima liječenja, nekoliko stvari se u znanstvenim studijama pokazuje kao pomoć prilikom liječenja ovoga jako teške oboljenja. Na prvom mjestu ću vam preporučiti nešto što se naziva slijez. Mi kada govorimo o samom slijezu, vrlo učinkovito djeluje protiv tvrdogave upale i prijeti mortifikacijom ili gangrenom. Poznat je jedan od prirodnih kućnih lijekova, uzmite svježe korijenje bijeloga slijeza, zatim ih dobro zgnječite, nanesite zdrobljene korijene na zahvaćeno područje i ostavite ga nekoliko minuta. Dakle, razne forme samoga bijeloga slijeza ili slijeza su jedna od onih boljih perspektiva poboljšavanja funkcije, dakle, same gangrene. Opet vi taj slijez možete konzumirati kao čaj u raznim drugim formama. Jedna od onih boljih situacija za poboljšavanje gangrene bit će vam slijez. Na drugom mjestu će vam biti nešto što se naziva ekstrakt od samog lista masline. Ekstrakt lista masline je jedan od najprirodnijih kućnih lijekova za liječenje gangrene bez ikakvih nuspojava. Jako dobro se bori protiv infekcije učinkovitom promicanjem procesa samoga ozdravljenja. I ukoliko mi koristite upravo ekstrakt od lista masline, enormno je zdrav. Dakle, tu nam iz te perspektive može pomoći. Na trećem mjestu ću vam reći, postoji nešto što se naziva kainski papar. Vi njega možete koristiti u raznim formama, kao dodaci prehrani, u tabletama ili slično. Ako redovito konzumirate, ima značajnu mogućnost poboljšavanja funkcije, dakle, vaših krvnih žila i potencijalno zacjeljivanje same gangrene. Ajde, molim vas, zapamtite mi, dakle, to se naziva kainski papar. I još par informacija koje su nevjerojatno bitne za samu gangrenu. Preporučit ću vam nešto što se naziva zelkisik.
Mi kada govorimo o Zell-kisiku, dakle govorimo o bogatom izvoru živih enzima, vitamina B, minerala, aminokiselina i antioksidanasa i vrlo je snažan u borbi protiv nastanka gangrene, poboljšava funkciju živčanog sustava, povećava energiju i čak na puno drugih perspektiva, dakle pomaže. Dakle, Zell-kisik i na 5. mjestu ću vam reći postoji nešto što se naziva serapeptaza. Enormno je zdrava za naše tijelo i naš organizam. Kupite je recimo u formi tableta i slično, samo se potrudite ih naći u recimo dućanima zdrave hrane ili putem interneta. Sve ovo što ste možda prvi puta čuli kod mene, nema kažem jednostavnije verzije nego se potruditi, jednostavno imate toga za kupiti i putem interneta, dućanima zdrave hrane i slično. Molim vas, ovo je jedna od izuzetno ozbiljna bolest, teško se jako liječi, a ovo su prirodni načini upravo liječenja gangrene na potpuno, ajmo reći, adekvatan način bez ikakvih samih nuspojava. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koji sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate da dole ispod video zapisa da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala što me pratite do druge teme, lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, želio bih vas upoznati sa mojim Aura programima liječenja ovdje u mojoj ordinaciji. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta. Moja vam je uska specijalnost fizikalna radna terapija i rehabilitacija i prvih 9 godina moga radnog vijeka sam radio u zdravstvenim ustanovama u Hrvatskoj i u inozemstvu. Međutim, 2009. godine na moju veliku želju otvorio sam svoju ordinaciju koja se danas naziva Aura Centar za liječenje i rehabilitaciju iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći zadnjih 13 godina u svojoj ordinaciji sa desecima tisuća ljudi iz cijeloga svijeta, razvio sam specijalne programe liječenja koje omogućuju vama trajno, sigurno i bez ikakvih nuspojava apsolutno liječenje vaših bolesti. Ono što vam ja radim danas u mojoj ordinaciji koristimo u liječenju najmodernije oblike fizikalne terapije i rehabilitacije što postoje. Ovdje iza mene možete vidjeti moju ordinaciju i nešto od mojih aparata koje ja koristim u radu sa mojim pacijentima. Ono što mene izdvaja od velike većine drugih zdravstvenih djelatnika je moja sposobnost da svima vama omogućim najbolje prirodne oblike liječenja. Dakle, vi kada dođete kod mene u ordinaciju, osim najmodernijih oblika fizikalne terapije i rehabilitacije, ja ću kompletno promijeniti vaš način života. Promijenit ću vašu prehranu, za vaše bolesti ću preporučiti najbolje dodatke prehrani koji će ciljano, jako brzo i trajno izliječiti vaše bolesti i oboljenja. Omogućit ću vam najbolje preporuke prirodnog tipa i svi vi koji gledate moj Aura Centar YouTube kanal, znate jedan mali dio onog moga znanja koji ja prenosim svojim pacijentima ovdje u ordinaciji. Pripremit ću vam najbolje oblike vježbanja i puno toga, jer svi vi želite vaše bolesti liječiti bez ikakvih nuspojava i ja sam praktično danas u stanju u mojoj ordinaciji izliječiti 90% najtežih kroničnih oboljenja što postoje ovoga tipa i što se naravno radi u mojoj uskoj specijalnosti, u mojoj praksi. I svi vi koji želite doći u moju ordinaciju i želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove brojeve telefona u Hrvatskoj ili me kontaktirajte na ove brojeve telefona iz inozemstva. Ja ću vas, drage volje, primiti kod mene u ordinaciju. Imamo izuzetno krasan smještaj za sve vas iz cijeloga svijeta. I svi vi naravno koji želite, dođite u moju ordinaciju. Sposoban sam na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenja i na kraju pružiti vam pristojan, zdrav život koji svi vi na kraju zaslužujete.